Eto, kao što ste čuli u ovom uvodnom insertu, ponovno se možete upisati u policijsku školu, dvogodišnji program, i to nakon pauze od punih 10 godina. Tko se može upisati i kakva je uopće prilagodba, kako se provodi nastava u policijskoj školi Josip Jović, reći će nam naši gosti. S nama je Hrvoje Marić, pomoćnik voditeljice policijske škole za nastavu. Dobro jutro. Dobro jutro. I dobrodošli. Hvala. S nama je Doroteja Heinrich, koja je na prekvalifikaciji za policajku. Dobro jutro i dobrodošli. I Velimir Tišma, voditelj službe prevencije policijske uprave Zagrebačke. Dobro jutro i vama. Dobro nam došli. Dobro jutro. Pa evo možda prvo pitanje. Gotovo 10 godina nije bilo srednjeg školskog obrazovanja za policijske djelatnike. Zašto? Pa evo, dobro jutro prije svega još jednom vama i vašim gledateljima i hvala vam na pozivu i mogućnosti uopće da predstavimo evo kampanju pod nazivom Postani policajac. Da, doista nije bilo, mi smo naime imali od 1994. do 2000. smo provodili taj program i nakon toga još u jednu generaciju od 2011. i 2013. koji smo paralelno sa prekvalifikacijom, znači tečajem koji se u to vrijeme provodio, smo imali i od tog vremena, znači od 2013. godine mi nemamo srednjoškolsko obrazovanje za zanimanje policajac i napokon evo sad u rujnu nam kreće i to je biti važna činjenica da napokon i idemo sa tim programom. Zašto je to nama važno i zbog čega je cijela ta priča i pokrenuta? Pa ono što smo mi kroz praksu i primijetili je da potreba i za takvom učenicima koji se na neki način dodatno senzibiliziraju za policijsku struku i naš poziv. I ono što smo također primijetili je ta privrženost policijskoj organizaciji. Znači, svi koji su završili i srednju, evo i kolega Marić koji je završio 3. i 4. program, i ja koji sam bio u 4-godišnjem programu, znači, Policijske akademije, smo na neki način ostali, kolega 25 godina, evo u sustavu ja 30 godina, tako da na neki način i to potvrđuje ovo vaše pitanje. Doroteja, kako to da ste se odlučili biti policajka? Pa uvijek sam voljela nešto različito od drugih stvari. Voljela sam akciju, da tako kažem. Bungee jumping. Da. Ne bi voljela sjediti u uredu. Volim raditi razne različite stvari. I onda ste se odlučili za prekvalifikaciju. Koliko program traje? 11 mjeseci. I što se sve radi? Pa bili smo doma na e-obrazovanju, onda smo bili 2 mjeseca na akademiji i sad sam na praksi u policijskoj postaji. Je li to kao u filmovima? Imate neki poligon? Pa nije kao u filmovima, ali slično. Gospodine Mariće, što svi oni koji odluče dakle upisati srednju školu moraju zadovoljiti kao uvjete? Dobro jutro još jednom svima i vama i vašim gledateljima. Dakle, svi koji se žele prijaviti za srednjoškolsko obrazovanje kroz 3. i 4. razred moraju imati završena prva dva razreda, 4-godišnje škole, isključivo 4-godišnje škole, moraju imati ocjene iz vladanja uzoran i ova prva dva razreda završiti sa minimalnom ocjenom dobar. Moraju imati posebnu psihofizičku sposobnost koju utvrđujemo kroz naša testiranja, moraju biti zdravstveno sposobni, moraju biti dostojni za obavljanje policijskog posla i ne smiju biti članovi političke stranke. Sve to piše u natječaju koji je objavljen na stranicama Policijske akademije, na web stranicama Policijske akademije i Ministarstva unutarnjih poslova. Natječaj je trenutno otvoren? Natječaj je otvoren do 20. kolovoza, znači do kraja sljedećeg tjedna i evo još jednom ovom prilikom pozivam sve koji su zainteresirani. Prijavite se, pošaljite svoje dokumente i pristupit ćete testiranje. Koliko njih će se upisati? Dakle, ove godine natječajem je propisano da upisujemo 50. To su znači 2 razredna odjeljenja? To će vjerovatno biti 2 razredna odjeljenja, da. Sad ono što se spominje kod vaše škole je i osiguran smještaj, osigurane neke druge stvari koje možda u nekim drugim školama učenici ne dobivaju. Tako je, da. Specifičnost naše škole je da naši učenici i polaznici moraju biti u Policijskoj akademiji. Policijska akademija zajedno s Policijskom školom i ravnateljstvom policije uvijek se trudi pružiti maksimum najboljih uvjeta smještaja. Tako da, ako govorimo o brojkama i o nekim stipendijama, naknadama od prije 4 godine, podigli smo naknadnu mjesečnu sa 400 na 700 kuna. I evo jedna ekskluziva, sad smo u pregovorima da ta naknada se digne na 1000 kuna. Također, tijekom školovanja kroz 3. i 4. razred bit će omogućeno polaganje vozačkog ispita svim učenicima i učenicama. Nakon završetka škole svima je osiguran posao u Ministarstvu unutarnjih poslova i oni najbolji među njima, dakle oni koji prođu sa 5.0 prosjekom ocjena sukladno odluci glavnog ravnatelja policije, imaju pravo izbora ili nastavi školovanje na visokoj policijskoj školi na jednoj od studijskih programa
ili izabrati policijsku upravu svoga rada. Policijska akademija je cijelo ovo vrijeme radila. Kakav je bio interes mladih za upis upravo akademije? Evo što je vjerojatno pitanje za kolegu Marića, ali mi uvijek imamo interes, ovisno naravno i u vrijeme pandemije i u prijašnjih godina, da on tu bude uvijek 3-4 kandidata više na jedno mjesto na koje se javljaju i naravno tu onda idu selekcijski postupci i tu se onda odaberu oni koji su u biti zadovoljavaju sve kriterije koje smo mi u natječaju raspisali. A do sada kako ste regrutirali mlade kada nije postojala srednje škole? Ovih zadnjih 10 godina. Zadnjih 10 godina smo radili prekvalifikaciju i svake godine isto raspisio natječaj sa određenim brojem kandidata za školovanje. Kampanja je išla nešto slično kao i ovo, kroz promo video spotove po policijskim upravama i to. Međutim, ako uzmemo statistiku kroz prošlih 10 godina, mi smo vam primali, to je prošlo 4 godine, evo, stavit ću točno, dakle, između 700 i 800 kandidata godišnje, imali smo uvijek 3 do 4 kandidata na jedno mjesto. Tako da, policijska škola je i prošle godine izbacila na teren, pod navodnike izbacila je na teren i pustila u sustav MUP-a 750 mladih policajaca. Trenutno na školovanju imamo oko 740 koji u listopadu, ako završe uspješno školovanje, idu raditi. Dorotea, koliko je djevojaka trenutačno s vama? Dosta, stvarno nas ima puno. Sad bar ova generacija. I kako kad završite školu, kako se odlučite za specijalizaciju, jer brojna su dakle specijalizirana zanimanja unutar same policije? Pa... Mislim, što biste htjeli? Mislite na policijske postaje. Tako je. Znači, pa i poslove. Znači, temeljna, prometna i granična. Ja bih rado u prometnu policiju, ali u temeljnom je sad super. Super mi je ekipa, društvo, svi su dobri, zabavni, zanimljivi, vole raditi. I to je najbitnije. Ako bude tu prometna policija, onda se vidimo u emisiji Istrage prometnih nesreća, koja uskoro kreće ponovno u programu Hrvatske televizije. Što reći mladima koji još uvijek dvoje bili upisali ili ne srednju školu, zašto upravo policijski posao odabrati kao svoje zanimanje? Pa ono što, evo, iz nekog osobnog iskustva, to je poziv na koji kad se odlučite, onda dugoročno ulazite u jednu, kao što je kolegica rekla, jednu obitelj i doista, evo, i da ponovo moram birat i onaj dio kroz tu policijsku akademiju, nakon toga ponovo bi izabrao. I na taj način, doista poziv, vjerojatno ima među mladima puno njih koji razmišljaju o tome. Ovo je prilika da se jave na ovoga natječaj, da prođu taj dio i ja sam uvjeren da će biti zanimljivo. Doista, većina ponekad roditelja kad nas pita, kaže da li je to opasan posao. Ništa je opasni posao od nekih drugih zanimanja. Znate, tako da u tom dijelu poruka naša je dođite, prijavite se i mislim da ćete imati puno benefita i ovo što je kolega Marić i što Policijska akademija nudi kasnije, mogućnost stručnog usavršavanja, školovanja, napredovanja. Znači, to je sve unutar našeg sustava. Mi smo veliki sustav i doista ima puno mogućnosti. Pa i ovo što osiguravate posao nakon završetka školovanja, to je isto rijetkost i veliki benefit. Koliko je sve to skupa teško? Fizički teško? Mislite na Policijsku akademiju? Da. Pa iskreno nije toliko teško ako ste spremni. I ako ste spremni uložiti sve i dati sebe. Evo, to je ono što ja mislim. Svi ste cijelo vrijeme zajedno, dakle smješteni ste zajedno. Koliko to doprinosi ili možda odmaže jako puno. Mislim, upoznali smo jako puno različitih ljudi. Tako da ja sam jako zadovoljna. Ekipa je isto super na akademiji. I odgajatelji, i profesori. Svi su super prema nama. Jeste li onda razmišljali i akademiji nakon ovog 11-mjesečnog tečaja? Mislite na fakultet? Tako je. Da, svakako. Možda još za kraj, svi oni koji žele doći k vama, gdje pronaći dodatne informacije? Svi oni koji žele doći k nama, sve dodatne informacije mogu pronaći na web stranicama Policijske akademije, gdje su obrasci za prijavu, gdje su točno uvjeti natječaja. I evo, pošaljite prijave poštom na policijsku školu do kraja sljedećeg tjedna. Bit ćete pozvani na testiranje, ukoliko ispunjavate uvjete natječaja. Naravno. Evo, imate i priliku vidjeti na našem ekranu i dodatne informacije, pa svi oni koji to žele mogu to učiniti u sljedećem razdoblju. I sretno na testiranju. Da, također. Hvala. Hvala vam lijepa što ste nam došli danas u goste. Mi ćemo lagano ući u zadnji sat naše današnje emisije, ali prije toga slijedi nam još jedne vijesti informativno-medijskog servisa. Hvala vam.
Hvala vam lijepa. Da, još nam je ostalo 5 sekundi. Znaš kako to obično. Hoćemo odbrojavati kao do nove godine ili evo? Nećemo. Vi ste danas dakle, ponovno na poslovima ili tako? Nema godišnjeg odmora? Nema godišnjeg odmora. Nema godišnjeg odmora. Natječaj je otvoren. Zaboravili da je prošao. Hvala vam lijepa.